predstavnici koalicije za Pulu Forza Pola, koju čine IDS, Istarska stranka umirovljenika, GLAS i Zeleni savez Zeleni, prošloga su petka u Gradskom izbornom povjerenstvu grada Pule predali liste za izbor članova vijeća mjesnih odbora. Izbori će se održati u nedjelju 16. veljače ove godine. Bira se ukupno 146 vijećnika u svih 16 mjesnih odbora na području grada Pule. Predsjednik IDS-a Pule Robert Cvek istaknuo je da je ova koalicija u dosadašnjem mandatu napravila veliki iskorak u razvoju svih mjesnih odbora na području grada Pule, ali u uspostavljanju direktne komunikacije s tisućama sugrađana. Možemo sa zadovoljstvom konstatirati da smo u proteklom četvrogodišnjem razdoblju, dok je trajao ovaj mandat vijeća mjesnih odbora, zaista realizirali veliki dio projekata po svakim mjesnim odborima, ali ono što je puno važnije, zaista smo razvili jednu dvosmjernu kvalitetnu komunikaciju sa ogromnim brojem, sa tisućama građana, a to je upravo ono što je najvažnije u realizaciji, odnosno kreiranju svega onoga što je bitno za život i za kvalitetu života svakog sugrađanina u svakom mjesnom odboru, u svakom kvartu. Naravno da je to od izuzetne važnosti s obzirom da upravo građani koji žive u tom kvartu, upravo oni znaju koje su najveće potrebe, šta je najpotrebnije rješavati u njihovom kvartu i oni upravo su ti koji nam trebaju prenijeti te zahtjeve, molbe, na kraju krajeva čak i kritike, da vidimo i da realiziramo ono što je po njima najpotrebnije za njihov ugodni život. Na predaji liste u Gradskom izbornom povjerenstvu sudjelovali su uz predsjednika IDS-a Pule, predsjednik Pulske gradske podružnice GLAS-a Ivan Nekić, potpredsjednica Zelenog saveza Zeleni Gordana Ferenčić te predsjednica gradske podružnice Istarske stranke umirovljenika Marija Marković Nikolovski. Inače smo stranka sa socijalnim predznakom, ali mislim da je jako dobro da naši članovi, koji su već po priličnom broju, da sudjeluju u mjesnim odborima. To je, obično su naši članovi treće životne dobi. U toj svojoj trećoj životnoj dobi, ako nisu negdje društveno angažirani, oni su i izolirani, a sigurno da svojim životnim i radnim iskustvom mogu svojoj najužoj zajednici puno doprinijeti. Pa utoliko mislim da je jako dobro da smo se angažirali, naravno, u svestranu pomoć sugrađana i da glasaju za nas i naše potrebe. Koalicija za Pulu Forza Pola izradila je zaseban program za svaki mjesni odbor, jer kako kažu svaki je kvart u Puli specifičan na svoj način, ima različite prioritete i potrebe. Najavili su da će te programe predstaviti ovoga tjedna, kao i nositelje lista za svih 16 mjesnih odbora u Puli.